U cavtatu radovi u punom jeku, do sljedeće sezone nova zgrada općine i novi ulaz magistrale. Istražili smo s kojim je destinacijama Dubrovnik povezan zračnim putem tijekom zimskih mjeseci. Divlja svinja već danima glavna tema u Dubrovniku, doznajemo ima li mjesta strahu i panici. Poštovani gledatelji, dobar večer u Dnevniku Dubrovačke televizije. Općina Konavle pretvorila se u veliko gradilište. Nakon odlaska većeg broja turista prionulo se radovima koji će bitno izmijeniti izgled, ali i način funkcioniranja same općine. Više u prilogu. Strojevi, prašina i radnici odnedavno su glavno obilježje Konavala. Čak i prije samog kraja turističke sezone u općini su u tijeku veliki radovi. Dinamično je na više lokacije pa i u samom srcu Cavtata. Radi se o vrlo važnom objektu za općinu Konavle i sve mještane općine. Naime, radimo novu zgradu općine u okviru koje će biti nova placa, samoposluga i još neki ostali poslovni prostori. Plan je da se do kraja ove godine završe svi grubi radovi, a da do konca srpnja sljedeće godine budu gotovi i oni unutarnji, kako bi načelnik i suradnici mogli Vilu Banat zamijeniti novim prostorijama. Nadležni su zahvalni stanovnicima na strpljenju tijekom izvođenja radova. Mi smo apelirali kad smo krenuli s radovima na sve okolne naše sumještane i zamolili smo ih da se malo strpe i oni to razumiju, te probleme. Nismo tijekom sezone radili 6., 7. i 8. mjesec i dio 9. mjeseca. Ljudi to razumiju, naravno da uvijek ima malih problema, ali evo, ja sam i sad i ovim putem svoju zahvalnost svim ti ljudima izražavam, jer ipak su oni trpili neugodnosti tijekom ove turističke sezone, što nije gradilište završeno. Radovi na novom prilazu Cavtatu počeli su prije skoro mjesec dana, a do danas su značajno napredovali. To je investicija koju radu Hrvatske ceste, vrijedna je preko 20 milijuna kuna. Ima nekih određenih problema, ali mislim da će se ti problemi uskoro riješiti. Ja se isto tako nadam, nisam siguran da će za iduću turističku sezonu već ulaz biti spreman, ali sigurno tijekom iduće godine bi to on trebao biti završen. Desetljećima se čekalo rješenje za ulaz u Cavtat i važno je da se s time napokon počelo, ističe Lasić. Vi ste imali svaku turističku sezonu, imali smo nažalost problem sa ulaskom, izlaskom iz Cavtata ovaj dio. Čekalo se po 5, 10 i više minuta. I s otim bi se smanjilo to čekanje i normalno bi se funkcionirao promet. Ako vi vidite da u Cavtatu ima 5 hotela, privatni smještaj i sve ostalo, jasno je da je taj prilaz bio prijeko potreban. Osim građevinskih, izvode se i ostali radovi, pa se tako i uklanjaju palme koje su zaražene palminom pipom. Sudeći po zatečenom stanju, Cavtat će u sljedeću sezonu u sasvim novom ruhu. Za Dubrovnik se nerijetko kaže da je na samom kraju Hrvatske, no da ipak nismo toliko izolirani pokazuje niz destinacija s kojima smo povezani i tijekom zimskih mjeseci. Nakon uspješne ljetne sezone, Zračna luka Dubrovnik nastavlja u istom tonu, a na zadovoljstvo prvenstveno Dubrovčana koji vole putovati. Ovogodišnja mreža zimskih letova omogućava putovanja u brojne destinacije. Ako uzmemo u obzir činjenicu da imamo 3 puta tjedno let prema glavnom čvorišnom aerodromu u Europi, to je Frankfurt sa Croatian Airlines, zatim čak 4 puta tjedno, to je 1 put više nego prošle godine sa Turkish Airlinesom, koji se voli pohvaliti da je prijevoznik koji leti na najveći broj odredišta u svijetu, može se preko Istanbula. Prvi put tijekom zime će biti dostupni niskotarifni letovi koji su popularni u cijelom svijetu. Ne samo prema Rimu sa Vuelingom, već i prema Barceloni. I kad pozbrojimo i one redovite nekoliko dnevnih letova prema Zagrebu, iz kojeg se također odlazi u brojna europska odredišta, onda apsolutno možemo potvrditi da doista su nebrojene mogućnosti iz kojih naši sugrađani mogu odletiti po bilo kojoj cijeni. Ja bih rekao, čak je vrlo atraktivna, pogotovo ukoliko se pogledaju cjenici, zimski cjenici avioprevoznika ove godine. No koliko povoljno se uistinu leti do Zagreba i nazad, pitanje je koje je mučilo i prošlu i trenutnu gradsku vlast. O toj temi gradonačelnik Franković govorio više puta, a priliku je iskoristio i tijekom posjete predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović. Činjenica da smo trećerazredni putnici u Croatia Airlines, da su naši građani gotovo pa u nemogućnosti kupiti povoljne aviokarte, stoga smo zatražili od predsjednice da nam pomogne u rješavanju tog pitanja.
Na ovakve prozivke reagirala i Croatia Airlines. Ogorčeni smo politikantskim tvrdnjama i nove gradske uprave, što se ovih dana prenijelo i na nacionalnu razinu. Bez ikakvog stvarnog razloga čini se golema šteta našem ugledu. Na godišnjoj razini najviše letova u domaćem prometu obavljamo u Dubrovnik i o kakvoj je tu izoliranosti riječ. Kada je riječ o cijenama karata, nitko ne spominje činjenicu da su u zadnjih 10 godina najveći utjecaj na njihovo povećanje imale naknade zračnih luka. Srećom, Dubrovčani i gosti od sljedeće će sezone imati još više avioprijevoznika na raspolaganju. Nedavno je najavljeno uspostavljanje zračne veze sa Poljskom, točnije Varšavom. To je pak samo dio noviteta. Za sljedeću godinu ćemo imati puno dobrih vijesti i novih prijevoznika i novih odredišta i pojačanja na postojećim frekvencijama i već sada možemo najaviti, nećemo govoriti o egzaktnim brojkama, ali već sada možemo najaviti još jednu rekordnu godinu što tiče zračnog prometa u Dubrovniku. Prema podacima Državnog zavoda za statistiku, protekle je godine gotovo polovica građana Hrvatske putovala na privatna višednevna putovanja. Podaci za Dubrovnik nisu poznati, no otvaranjem novih tržišta brojevi će zasigurno samo rasti. Iz sanitata stižu dobre vijesti. S jučerašnjim danom cijene parkirališnih karata niže su i do 50%. Cijena karte u nultoj zoni za sat parkiranja od 1. studenog iznosi 40 kuna, u prvoj zoni 5 uz posebna ograničenja, u drugoj zoni 10 kuna, dok je u trećoj zoni umanjena za 50% i iznosi 5 kuna za sat parkiranja. Ove cijene vrijedit će do 30. travnja 2018. Nakon blagdana svih svetih tijekom kojeg su brojni Dubrovčani posjetili vječna počivališta svojih najmilijih, te u svijeće, cvijeće i molitvu spomenuli se svih vjernih mrtvih, danas se slavi dušni dan. Pohodi grobljima znak su pažnje i vjere, a na današnji dan vjernici mole za duše svojih dragih pokojnika, pale svijeće za njih i prisustvuju svetoj misi. Subotnja kava u galeriji, novosti u programu Umjetničke galerije Dubrovnik. O čemu se točno radi doznajte u kratkom informativnom bloku vijesti. Razvojna agencija grada Dubrovnika Dura u suradnji s gradom Dubrovnikom, udrugama i pojedincima iz kulturnog, kreativnog i umjetničkog područja, a pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture Hrvatske, od 8. do 11. studenog ove godine organizira po četvrti put Dane kreativnih kulturnih industrija Dubrovnik 2017. Cilj je potaknuti udruživanje, umrežavanja, povezivanja i zajedničkog djelovanja svih sudionika i javnog života naše zajednice kroz kreativan i inovativan pristup te razvoj novih ideja i proizvoda. Na privatna višednevna putovanja prošle godine je išlo 44% hrvatskih građana u dobi od 15 i više godina, pri čemu su ukupno potrošili nešto više od 6 milijardi kuna, od čega je 3 potrošeno u Hrvatskoj, a 3 milijarde kuna u inozemstvu. Riječ je o istraživanju Državnog zavoda za statistiku o turističkoj aktivnosti stanovništva Hrvatske. Podaci su ističu prikupljeni putem telefonskih intervjua na reprezentativnom uzorku od ukupno 22.000 stanovnika. Umjetnička galerija Dubrovnik u subotu 4. studenog u 10 sati organizira stručno vodstvo kroz aktualnu izložbu praznina Izbor iz hrvatske fotografije 21. stoljeća i osvježenje za posjetitelje. Subotnja kava u galeriji novost je u programu kojem se Umjetnička galerija Dubrovnik želi još više približiti sugrađanima i svim posjetiteljima grada, nudeći im drugačiji doživljaj jedne kulturne ustanove. Nakon stručnog vodstva, svi posjetitelji, kako odrasli i tako i djeca, moći će se osvježiti kavom i sokovima. Ovakav oblik interakcije s posjetiteljima izvodit će se jednom mjesečno kroz aktualne izložbe i stalni postav. Glazbeni salon. Ciklus je koncerata Dubrovačkog gudačkog kvarteta i Dubrovačkog simfonijskog orkestra, koji će se održavati kroz mjesec studeni u Slanici u Revelinu. Prva tri petka u mjesecu rezervirana su za koncerte Dubrovačkog gudačkog kvarteta, koji će posjetiteljima pružiti raznolik program klasične glazbe. Počeci koncerta zakazani su u 20 sati. Udruženje likovnih i primijenjenih umjetnika Dubrovnik otvorit će svoju 167. izložbu ovog petka u 19 sati u Palači Sponza. Uliput je udruga koja je osnovana 1971. u Dubrovniku, a okuplja samostalne i nesamostalne umjetnike. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati emisiju Putomanija. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Cijepljenje protiv gripe za sezonu 2017-2018 počinje 3. studenog.
Iz Zavoda za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije javljaju kako će zbog distribucije cjepiva većina cijepitelja s cijepljenjem započeti tijekom sljedećeg tjedna, dakle od 6. studenog. Za potrebe Dubrovačko-neretvanske županije Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje nabavio 5160 doza cijepiva protiv gripe, koje je trovalentno i pruža zaštitu od cirkulirajućih sojeva virusa. Građani će se moći cijepiti u ambulantama izabranih liječnika obiteljske medicine, pedijatara i odjelima za epidemiologiju Zavoda za javno zdravstvo. Vjerovatno ne još sada, mada dok sam bio u Njemačkoj redovno sam se cijepio i ovi kogod kaže da nije dobro, dobro je. Ali čovjek dok je zdrav treba se cijepiti, a ne ono dok se šmrče, dok je lagane viroze. Ali u svakom slučaju što se mene tiče pomaže. Ne, i nisam se cijepio ni do sad, uvijek je bilo dobro, tako da neću ni ovu godinu sigurno. Znači mimoiđe vas gripa iako se ne cijepi? Da. Pa ne znam, valjda je tako sreće, ne znam. Divlja svinja koja je početkom tjedna snimljena kako šeta gradskim ulicama danima je glavna tema u Dubrovniku. Razgovarali smo sa stručnjacima kako riješiti ovu neobičnu situaciju te imali mjesta panici. Došli divlji i potjerali pitome nedavno je dobilo novo značenje dolaskom divlje svinje u grad. Novo i nije tako rijetka pojava. To je svugdje po svijetu se događa da te divlje životinje ili potrazi za hranom ili nešto ulaze u gradska područja, najviše u predgrađa, jeli, i to, i onda su tu nastaju problemi svojevrsni, nije to samo divlje svinje, nego tu su i lisice, i jazanci u Americi, rakuni, tako dalje. Ipak nije čest posjet ovako u urbanim sredinama, pa se nameće pitanje zašto je divlja svinja došla ovako duboko među ljude. Razne životinje ulaze u ta područja, neke najviše zbog hrane, a ja ne znam što se u gradu dogodilo, to vrlo lako može biti da je divlja svinja doplivala da li iz Kalamote ili nešto pa ušla u petku ili je neko imao doma pa je puštio dodjelom u hraniti ili nešto pa je puštio ubrdo namjerno i tako dalje, ne od, na pravom mjestu da je pušti. Kako je riječ o divljoj životinji, važan je sigurnosni aspekt, to jest kada će se ova vrsta svinje odlučiti za napad. Krvača sama po sebi nije opasna osim kad ima mlade i ako ona osjeti da su oni ugroženi. Znači ako oni pošlu na određeni način davati znakove da su prestrašeni, odnosno da, ono, da tiču, da skviču i tako dalje, tad je ona opasna. No kako riješiti nastalu situaciju? Lovci ne smiju loviti po gradu, komunalci za sada ne mogu. Najprije svaki grad, svaka jedinica lokalne samouprave morala bi imati rješenje kako postupati u ovim situacijama. Ove situacije smo izazvali mi ljudi jer smo svim tim životinjama divljim ili manje divljim uništili staništa. Znači moramo naći rješenje. Evo u Crikvenici imamo trenutno medvjeda usred naselja, imamo po konavljima na Pelješcu i suđe i vukova i medvjeda i svega ostalo. Znači moramo imati rješenje. Jedno gradsko komunalno poduzeće ipak ima potreban alat za ovakve situacije. Nažalost, Dubrovnik se nije snašao. Društvo zaštite životinja se snašlo. Odmah smo kontaktirali neke organizacije koje se bave sa divljim životinjama, između ostalog i Dumovec, to je sklonište za napuštene životinje u Zagrebu, koje je bez problema reklo, ako vi kao grad ne možete to organizirati, naši volonteri će doći, to će organizirati na human način, puškom za uspavljivanje, životinju će omamiti i izmjestiti na područje gdje je mjesto. A gdje vlast ne može, izgleda da mogu udruge iz civilnog sektora. Sanitat je svojevremeno imao pušku za omamljivanje, koje naravno nije niko koristio, niti je bio obučen za to. Ta puška je navodno pokvarena, mi smo tražili da se popravi, ali dobili smo odgovor prije nekoliko godina da je to nemoguće i neisplativo i nepotrebno. Bilo kako bilo, ovu situaciju bi bilo dobro riješiti kako scene poput ove ne bi viđali na dubrovačkim ulicama i putevima. U nedjelju 5. studenog na Osojniku će se u 14 sati u organizaciji kulturno-umjetničkog društva Sveti Juraj Osojnik održati predstava priče iz Selačkih komina. Ovogodišnja tema je trganje uz dodatak Držića. Za sve zainteresirane iz javnog gradskog poduzeća Libertas poručuju kako će posebna linija krenuti s Pila u 13 sati sa stanicama Tomi, Robna kuća Srđ te Nova i Stara Mokošica, dok je povratak predviđen za 17 sati. Bilo je to sve za večeras. Budite s nama i sutra, a do tada srdačan pozdrav!